U svečanoj sali Kulturnog centra u Novom Pazaru sutra će biti dodeljena novoustanovljena nagrada Amir Dautović, koja nosi ime po tragično nastradalom profesoru jugoslovenske književnosti i bosanskog jezika iz Novog Pazara i predsjedniku Društva za bosanski jezik. Prva dobitnica nagrade je književnica Ševka Begović-Ličina. Nagrada se dodjeljuje za promociju kulture suživota sa akcentom na afirmaciju bošnjačke tradicije i bosanskog jezika, kao i za predstavljanje grada na polju obrazovanja i kulture u minuloj godini. Ustanovljena je u znak sjećanja na rahmetli Amira Dautovića, profesora jugoslovenske književnosti i jezika i prvog predsjednika Društva za bosanski jezik. Književnica Ševka Begović-Ličina kaže da se jako raduje što je ona prvi dobitnik ove nagrade i što nagrada nosi ime po čovjeku sa kojim je često sarađivala. Plus što nosi ime čovjeka kog sam ja izuzetno poštovala, sa kojim sam često govorila o očuvanju naše kulture, bošnjačke kulture i o našem jeziku, tako da nekako posebno draži me ta nagrada. Njega sam jako cijenila i drago mi je što je ovaj grad prepoznao njegove vrijednosti i što je kulturni centar upravo sa početkom ove nagrade sa mnom, što će nagrađivati u budućnosti vrsne književnike. Članovi žirija koji su odlučili ko će biti prvi dobitnik nagrade su predsjednica Društva za bosanski jezik Melida Rebronja, član Društva za bosanski jezik Nezrina Dolovac, predsjednik Udruženja prosvjetnih radnika i vaspitača sa sjedištem u Novom Pazaru dr. Rifat Ređović i diplomirani žurnalista Hasna Ziljkić. Nagrada će biti dodijeljena u utorak u sali Kulturnog centra sa početkom od 19 časova.